Dobar večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Oluju. Situacija u Hrvatskoj itekako olujna, posebno u Slavoniji, stoga vam želim samo prenijeti poruke hrvatskih branitelja da posebno stanovnicima potopljenih dijelova istočne Slavonije, ne samo materijalno, već i volonterskim radom, mogu se javiti Zboru udruga veterana hrvatskih gardijskih postrojbi i Udruga specijalne policije. Branitelji su se opet stavili na raspolaganje. No, ono što mene posebno želim isto tako zahvaliti Caritasu, Crvenom križu, Hrvatskom GSS-u koji neumorno radi, Hrvatskoj vojsci, kompletno, dakle, svim dragim i dobrim ljudima koji su dali sve napore ne bili pomogli Hrvatima u najgorim područjima. No, naša večerašnja priča nisu vode, ali ću svakako sa svojim gostima o tome prokomentirati, već situacija u hrvatskim šumama. No, oni će isto imati nešto za prokomentirati ukratko, pa ću ih na početku i predstaviti. Dakle, moji večerašnji gosticu, saborski zastupnik Zlatko Tušak. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. I Željko Kalauz, predsjednik Hrvatskog sindikata šumarstva. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i zahvaljujem na pozivu. Evo, vrlo kratko, vaši dojmovi što se događa u Hrvatskoj, jesmo li prekasno, odnosno je li država kao vrh kasno reagirala? Gospodin Tušek, vi ste saborski zastupnik, pa nam recite. Ja mislim da je država prekasno reagirala, mislim da se puno više trebalo napraviti. Očekivalo se da će biti puno kiše, očekivalo se da su hrvatske vode su trebale znatno ranije poduzeti određene mjere, ali da kažem i da ostale pripreme su trebale biti u slučaju najgoreg. Mislim kada se ovo već i desilo, onda je trebalo makar i hrvatska vlada svoju izvanrednu sjednicu sazvati zbog ozbiljnosti situacije kako bi se ovim ljudima što je moguće više pomoglo u ovakvoj strašnoj situaciji. Još jedan katastrofalan propust ove vlade. Po ko zna koji put. Što vi kažete, što je sa hrvatskim šumama? Šumari su se isto aktivirali na svim područjima Hrvatske? Pa mislim da nije vrijeme da se sada traže krivci. Vrijeme i situacija je takva da se svi dignemo i pomognemo tim ljudima, jer nakon ratnih zbivanja u Slavoniji ovo je sad još jedna tragedija. Zaista je žalosno gledati kada čovjek od 60 godina, načelnik općine Gunja, koji je inače zaposlenik Hrvatskih šuma i član Hrvatskog sindikata šumarstva, onako plače. Samo svi možemo sa suosjećanjem gledati. Hrvatske šume, koliko imam informaciju, budući sam jučer i danas kontaktirao povjerenike Hrvatskog sindikata šumarstva, su angažirali i svoja vozila i ljudstvo u prevoženju ljudi i spašavanju, tako da Hrvatske šume će kao i bezbroj puta, kao što su i u ratnim zbivanjima, dati svoj doprinos, ali isto tako moram reći i Hrvatski sindikat šumarstva će organizirati prikupljanje i financijskih sredstava i hrane i odjeće za budući imamo tamo šumariju u Gunju, imamo preko 50 radnika, isto tako šumarija Vrbanja, Strošinci su isto ugroženi, daj Bože da je ovo kraj. Koliko imam informaciju, nasipi su raskvašeni, propuštaju vodu i može se očekivati još gora situacija. Da, nažalost je tako. Ja bih samo pustila kratko jednu izjavu našeg gradonačelnika Milana Bandića koji je zapravo rekao ono što uistinu jest prava, pravcata istina. Evo, riječ puštamo dakle našem gradonačelniku. Bitni su izbori, ali bitni su ljudi. Sramotno je da radimo političku kampanju i promičemo partije ili neovisne liste ili pokrete. Dok ljudi žive u vodi ili čuče na krovima. Pa mjesto nam je svima da pomognemo tim ljudima. A izbore, bit će još izbora. Jedan ljudski život više vrijedi od bilo kojeg mandata, bilo gdje. Gadi mi se to. Evo, to sam morao reći. Mogu mu svašta zamjeriti, ali uistinu je bio, svaka mu je bila na mjestu, evo što se mene tiče. Ja nisam čula da su se neke velike tvrtke, kao što možda se varam, gospodin Todorić, Tedeski, uputili kamione pitke vode, to je ono što je neophodno sada u ovom trenutku. Možda jesu, možda u međuvremenu se i to dogodilo.
nisu se oglasile neke ovako poznate face kao što su oglasili u drugim zemljama do nas, ali to je tako i nebitno. Mislim da ljudi i anonimno pomažu, to je ono što je jako važno. Svi daju i maksimalno se trude, ne mora svak znati. Tako je. I pomoć će trebati sljedećih apsolutno 15 mjesec dana. Tako je, nije samo pomoć samo sada, da. Pomoć će trebati kroz 2 mjeseca, pa evo svima kome bude potrebna pomoć, naravno postoje telefoni. Na našoj Facebook stranici možete naći sve telefonske brojeve stožera, svih branitelja i udruga specijalne policije koji su se stavili na raspolaganje cijeloj Hrvatskoj. E sada krećemo dakle na našu priču koja nije ništa dalje od vode, a to je to su Hrvatske šume. Isto ministarstvo. Molim? Isto ministarstvo. Isto ministarstvo, to je isto tako zanimljivo. Imali smo dosta toga, izašle su u medijima prije nas, prije Mreže TV, izašla je dakle i na Hrvatskoj televiziji i u poslovnom dnevniku, čini mi se, priča o odmaralištima i dakle ugovorima. Gospodin Tušek, maću odmah na početku pitati, vi ste se jedini, kao jedini saborski zastupnik, koliko je meni poznato, zanimali što se događa u Hrvatskim šumama. Najprije ste tražili ugovore sa gospodinom Kalemom i jeste ga dobili? Tako je, nisam dobio ugovor, nisam dobio ni odgovor, nego prvi odgovor nakon moje požurnice koja je nakon 30 dana morala ići, jer u onom zakonskom roku nisam dobio od ministra Jakovine odgovor. Odgovor je bio da je u fazi sklapanja ugovora između tvrtke Tehno Drvo i Hrvatskih šuma, da bi ja onda saznao da je poslije toga održana preskonferencija jedan dan kasnije u Bjelovaru, u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, i na toj preskonferenciji je prezentirano da je potpisan ugovor. Nakon toga sam zatražio dodatni odgovor na način da mi se dostavi ugovor sklopljen između Tehnodrva i Hrvatskih šuma. Evo, u petak sam dobio odgovor da mi ne mogu dostaviti ugovor jer se radi o 2 poslovna partnera, ali da mogu doći u Hrvatske šume i vidjeti, da će mi dati na uvid sklopljene ugovore. Ja sam evo jutros bio u Hrvatskim šumama i imao sam prilike pročitati što piše o tim ugovorima. I što ste uspjeli pročitati? Pa mogu reći da u javnosti se govori o nečemu sasvim drugo, u ugovorima piše nešto drugo. Osnovni ugovor je sklopljen za 6 milijuna i 318 tisuća eura. Od toga 1 300 000 eura, koliko je i vrednost pokretnina, trebalo je platiti 15. svibnja. Navodna uplata, je li gospodin Kalauz, već jedan, prva je uplata 20 milijuna kuna. Da. 20 milijuna kuna, da. A ostalih 5 milijuna eura trebalo bi platiti u sljedećih 12 godina, s time da 2 godine su grace period i tek nakon 3. godine ide po isplate. I ukupno, kada kažemo, onda je pitanje zaračunavanje određenih kamata i ti iznosi, anuiteti, oni su onda nešto veći, što u konačnosti dovodi do one cifre o kojoj se govori u javnost, ali inače sadašnja vrednost, kada govorimo o sklopljenom ugovoru, to je 48 milijuna kuna. A da, dobro, o tome ćemo nešto više. Što vi kažete na ove ugovore oko odmarališta? Oko odmarališta? Da. Pa ja samo oko odmarališta mogu reći da je Hrvatski sindikat šumarstva u svakom slučaju protiv iznajmljivanja odmarališta, budući su se tamo naši radnici nakon teškog posla u šumama odmarali, i predsjednik uprave u svakom slučaju nije vjerodostojan, budući kada je preuzeo vođenje Hrvatskih šuma je rekao da niti jedan objekat koji ostvaruje kunu ne prihoda, odnosno dobiti, neće ići u iznajmljivanje. Međutim, evo, nakon nešto više od 2 godine su donijeli odluku bez nekakvih dodatnih analiza da ti ugostiteljski objekti ostvaruju nekakvu veću dobit, budući su oni prošle godine ostvarili dobit od 300 tisuća kuna. Prihod je bio oko 3 miliona, a rashod 2 miliona i 700, što u rashode amortizacija i investicijsko održavanje bilo oko milijun. Tako da ovo za mene su nikakvi novci za Hrvatske šume što se iznajmilo, budući ako će amortizacija i investicijsko održavanje ove godine biti na nivou prošle godine, to znači dobit će biti samo nekakvih 650 tisuća kuna.
dobit, znači od 350.000 veća nego prošle godine, je za mene nikakva dobit, s tim da se nisu napravili nikakve analize da se to poveća, da je samo povećana cijena 5 kuna po ležaju, mi bi došli do, i to je kod naših radnika izrazilo, došlo do jednog velikog nezadovoljstva, a predsjednik uprave nam je nejednom spomenuo zadovoljan radnik, dobar radnik. Okay. Ali radnici u Hrvatskim šumama u ovom momentu nisu zadovoljni i zbog stimulacije i zbog iznajmljivanja. Da, stimulacija vam je, kad ste već sad spomenuli, jedna kuna. Kako to komentirate? Pa gledajte, stimulacija je jedna kuna i za mene je to sramotna odluka uprave Hrvatskih šuma, da radnici koji ostvaruju dobit preko 100 milijuna kuna, koji rade u izuzetno teškim uvjetima, svjedoci smo prije 2-3 mjeseca samo ledoloma u Gorskom Kotaru, gdje su naši radnici radili subotom i nedjeljom, i onda im se donese taka odluka čisto forme radi, kako predsjednik uprave kaže, on je ispoštivao kolektivni ugovor, ali po nama nije, budući da u kolektivnom ugovoru stoji da se stimulacija isplaćuje prema efektivnim satima rada. Znači, onaj tko je bio na bolovanju, plaćenom dopustu, ne može dobiti kao onaj koji je radio cijelu godinu. Međutim, uprava je dala svima kunu i nekakvih, koliko imam informaciju, 14 lipa kamate, što je opet izazvalo nezadovoljstvo kod radnika. Moram spomenuti, na radnicima se štedi, a imamo ugovore sa odvjetničkim uredom 25.000 za nekakve savjete, 25.000 kuna mjesečno, ugovore sa... Pored silne pravne službe koje... Tako je, pored 40 pravnika u Hrvatskim šumama kojima i koji predsjednik uprave stalno u pregovorima nam je govorio da će angažirati vanjske usluge za odvjetničke usluge, a naši pravnici će vjerojatno prilikom restrukturiranja, odnosno sistematizacije, dobiti otkaze. To nisu mali novci, 25.000 kuna, plus što ima još nekakvi odvjetnički ureda, plus, opet moram spomenuti, Slavonski Brod, tvrtka London, kojoj se plaća 23.000 kuna plus PDV za legalizaciju, i mislim, to je, a štedit ćemo na radnicima Hrvatskih šuma. To je isto skandalozno, a kako vi to komentirate? Pa mislim, to je stvarno skandalozno, samo da bi se zadovoljila na neki način forma da se ne može ulaziti u određene sudske sporove, oštećuju se radnici, a radnici su ti koji svojim zadovoljstvom sa svojim radom stvaraju određenu dobit. Hrvatske šume su imovina svih građana ove države, njima je dato na upravljanje to, i taj dio odnosa radnika u Hrvatskim šumama vjerojatno je najbolji što može biti prema svome poslu, ali pojedine uprave gledaju kako bi uštedila samo na cijeni radne snage, a sa druge strane troše se novci negdje drugdje nepotrebno, o čemu itekako treba javno početi poraditi. Pa ja bih samo još rekao da je Hrvatski sindikat šumarstva, ne možemo prihvatiti tu stimulaciju od jedne kune, i mi smo pokrenuli prikupljanje punomoći za tužbe i do sad smo oko 2.500 prikupili, s tim da do kraja mjeseca ćemo prikupiti sve i ćemo kao i za božićnicu u tužbe. Eto, opet trošak koji je bio nepotreban, a nije se do tog trebalo. Kolegica Romana Pavlović je snimila jednu priču oko natječaja vezano za odmarališta koje su se dale. Postoji nekakva sumnja da nije to baš bilo, malo je čudna priča. U svakom slučaju imamo i svjedoka koji se javio, imao veće prednosti u odnosu na one koje su dobili. Pa pogledajmo zajedno priču, zaista je to kolegica napravila dosta objektivno i interesantno. Hrvatske šume tvrtka su u vlasništvu Republike Hrvatske, a gospodare šumama i šumskim zemljištem, dakle javnim dobrom. Velika je vrijednost same tvrtke i u njihovim nekretninama, jer upravo tvrtke čini 16 podružnica i čak 171 šumarija. Dobro je poznato kako je u vlasništvu Hrvatskih šuma i niz luksuzno izgrađenih i opremljenih lovačkih kuća, a u svoju bogatu bilježnicu nekretnina šume imaju upisane i ugostiteljske i turističke objekte na Jadranu, i to počevši od Istre pa praktički do Dubrovnika. Prema nekim procjenama, vrijednost Hrvatskih šuma u nekretninama iznosi vrtoglavih 1.250.000.000 kuna. Jedan dio tog bogatstva sredinom travnja otišao je na rok od 15 godina u ruke privatnika. Naime, ugostiteljski objekti na Jadranu našli su se 7. veljače ove godine na natječaju za zakup poslovnih prostora ugostiteljskih objekata za odmor u vlasništvu Hrvatskih šuma.
Zainteresirani ponuđači tako su na mogućnost zakupa dobili 20 objekata na Jadranu, bilo da je riječ o odmaralištima, vilama, apartmanima ili pak lugarnicama, koje obuhvaćaju preko 500 kreveta. Prema uvjetima natječaja, između ostalog, pravo prvenstva zakupa imale su one ponude koje su željele sve objekte u svoje okrilje. Tražila se jamčevina od 100.000 kuna kojom se garantirala ozbiljnost ponude, a na adresu Hrvatskih šuma stiglo je 11 ponuda. Među njima najveću cijenu zakupnine ponudila je tvrtka Agroturizam Čemernica iz Gračaca, ponudivši godišnji zakup za sve objekte 2 milijuna i 199 kuna. Dok je zagrebačka tvrtka Krula svoju ponudu poslala na 1 651 200 kuna i posao dobila. Na cijeli natječaj žalili su se u Agroturizmu Čemernica, svjesni činjenice, ali uvjereni kako je natječaj od prvog dana raspisan i namijenjen upravo Kruli. Razloga za takvo uvjerenje suvlasnik Agroturizma Čemernica Branko Dobiš ima više, a sve kreće predajom natječajne dokumentacije za zakup objekata na Jadranu 3. ožujka ove godine. Potom sam dobio poziv 14.3. od jednog svog prijatelja ovdje iz Gračaca koji mi je zvao me na kavu i tad mi je nuđeno novci da odustanem od natječaja. Gdje mi je rečeno da bolje da uzmem novce nego da me izbace sa braniteljima i tako dalje i tako dalje. Koliko vam je nuđeno? 5000 eura mi je nuđeno. Tražili su me broj telefona, da on ima prijatelja u Zagrebu koji to sve vodi i koji bi želio sastanak sa mnom. I Dobiš se nalazi s, kako kaže, Brunom Dobranićem u Zagrebu. U međuvremenu put u Zagrebu su me zvali 20 puta. Našao sam se sa gospodinom Dobranićem, tako se predstavio, Bruno Dobranić, u hotelu Antunović, gdje sam već dobio gotov papir da potpišem, da odustajem od natječaja. Što sam ja rekao da ne mogu, ja nemam pravo potpisa, niti želim to napraviti, dok ne moj suvlasnik i direktor firme ne odluči o tom. Pokušali smo priču provjeriti s gospodinom Dobranićem. Halo, dobar dan. Gospodin Bruno Dobranić. Ja sam, izvolite. Romana Pavlović, Mreža TV. Ovako, radimo jedan prilog vezan uz zakup ugostiteljskih objekata na Jadranu. Vas zovem vezano uz vaš sastanak u hotelu Antunović sa gospodinom Brankom Dobišem. Jer gospodin Dobiš tvrdi da ste mu nudili da potpiše da odustaje od natječajne dokumentacije. Možete li to komentirati, molim vas? Nema nikakav komentar. Jeste li bili na sastanku s gospodinom tada? Nemam nikakav komentar. Dakle, Dobranić nema komentara, a Dobiš se prisjeća kako su upravo nakon tog sastanka krenule nevjerojatne ucjene i prijetnje, kako prema njemu, tako i prema njegovu poslovnom partneru i direktoru Agroturizma Čemernica, Peri Bošnjaku, koji živi i radi u Beču. Subota 15. par puta su me pokušavali zvati, nisam se htio javiti. U međuvremenu sam dobio preko prijatelja informacije da me neki ljudi traže i da mi prete. A također i gospodin Peri Bošnjaku da prete gore u Beču. Da su se raspitivali o njemu, o njegovoj djeci, familiji i tako dalje. Kako su bile prijetnje? Pa da pazimo što radimo, da odustanemo od tog, da sigurno mi nećemo dobiti, da na bilo koji način ćemo izaći iz toga. Rekao, ok, ja se ne bojim, pa idemo dalje. A dalje znači opoziv direktno predsjedniku uprave Hrvatskih šuma, gospodinu Ivanu Paveliću, jer Dobišu nije bilo jasno tko mu prijeti i zašto, imali to kakve veze s Hrvatskim šumama. Ponedjeljak ujutro, to je bilo 17. zovem gospodina Pavelića i to mu sve prenosim. On je rekao da dođem utorak ujutro na sastanak, što sam i napravio, ali sam u međuvremenu, još ponedjeljak je to bio, zvao i gospodina Bišćana, koji mi je rekao da je neko u naše ime, neka ženska osoba zvala, da mi odustajemo od natječaja. I Bišćan je preneo da to ne može, da mora ići napismeno, što se povezuje s onim papirom koji sam ja trebao potpisati. Utorak je na sastanku bio gospodin Bišćan Pavelić, bio je njihov odvjetnik Danko Kralik i bio je Prgomet, član nadzornog odbora. Gdje sam ja to sve iznio, što je gospodin Prgomet rekao da to nije točno, da to mi blatimo u Hrvatske šume, i uzeo je našu natječajnu dokumentaciju i počeo je to listat, bacat da to nije dokumentacija, da to nema veze s vezom, da to treba biti uvezano pod brojem i tako dalje. Gdje mu je gospodin Kralik, njihov pravnik,
Ustao se i rekao da je dokumentacija odgovara identično našem natječaju, njihovom koje su oni dali. Ja sam rekao da idem, poslije ovog da idem na USKOK. Tad su oni rekli sastanak je završen, Pavelić mora reći kod Jakovine. Postavlja se pitanje zbog čega je uopće do sastanka i došlo, i to u vrijeme natječajne procedure i zašto se u sjedištu Hrvatskih šuma razgovaralo s jednim od ponuditelja. Inače spominjani Mio Prgome, član je nadzornog odbora Hrvatskih šuma, ali bez komentara na cijeli slučaj i on je ostao. Halo. Halo, dobar dan. Gospodin Mio Prgomet. Jesam. Romana Pavlović, Mreža TV. Ovako, ja bih vas molila odgovore, pitanje vezano uz zakup ugostiteljskih objekata na Jadranu. Pa me zanima kako je moguće da je tvrtka Krula, kako komentirate činjenicu da je dobio, odnosno vaš susjed da je dobio natječaj, odnosno posao zakupa? A to treba da pitati Hrvatske šume, ja zaista. Pa vi ste član nadzornog odbora. Nemam pojma. Pa ali vi ste član nadzornog odbora i bili ste na sastanku u Hrvatskim šumama gdje je bio gospodin Dobiš. Nije li to sukob interesa? Halo? Halo? Od tog sastanka na koji odgovor od Prgometa nismo dobili već samo poklopljenu slušalicu, Dobiš kaže da nikakvih kontakata s nikim iz Hrvatskih šuma nije imao. Nisam se imao kome govorio pravda, da znam kad će biti, da znam da li smo dobili, nismo dobili, ali po svemu sudeći da smo dobili iz ovih svih događanja prije, da smo bili najbolji, jer niko ti ne nudi novce da odustaneš ako nisi najbolji. U međuvremenu je 14. travnja potpisan ugovor s tvrtkom Krula d.o., inače tvrtkom koja je tek u siječnju ove godine osnovana i to s temeljnim kapitalom od 20.000 kuna. Potom se javila na natječaj Hrvatskih šuma i u travnju potpisala posao snova. U službenom objašnjenju i odluci Hrvatskih šuma koje imamo u posjedu stoji da je agroturizam Čemernica izuzeta iz natječaja zbog razloga da nije u cijelosti podmiren njihov porezni dug. 23. gospođa Tomljenović Prica je telefonski tražila poreznu prijavu, porezni dug od poduzeća Agroturizam Čemernica, što nije smila, zna se kako se to radi i nema veze. I tad je dobila čistu poreznu prijavu. Na koji način je to pokušala? Putem Hrvatskih šuma iz Gračaca, a nakon tog je gospođa otišla i podigla poreznu karticu našu. Dakle, prema riječima gospodina Dobiša, djelatnica Hrvatskih šuma ovdje u Gračacu dobila je direktivu iz Zagreba, točnije iz uprave Hrvatskih šuma, da pođe u poreznu upravu ovdje nedaleko i sazna ima li gospodin Dobiš porezni dug. Čuli smo kad je bio natječaj Hrvatskih šuma vezan za zakup ugostiteljskih objekata da ste išli provjeriti porezni dug firme Agroturizam Čemernica u poreznu upravu. Jesam. Da, i zbog čega? Pa zato što je direkcija, to jest direktor, tražio da se to ode u poreznu upravu i tražio tu u stvari potvrdu, jer je bila potvrda, ne znam, s nekim određenim datumom i onda je trebalo opet 2 tjedna unaprijed još to provjeriti. A u biti se provjeravalo da Čemernica imali poreznog duga ili ne? Tako je. I to je nešto što porezna uprava izdaje bez problema i to su oni meni dali ta dva papira, bio je gospodin Dobiš sa mnom. I on je to isto znao da treba, bio je dug nešto sitno, nekih 3.000 kuna. Dobiš oštro opovrgava da je bio bilo s kime u poreznoj upravi u Gračacu i dodaje kako je njihov porezni dug u potpunosti bio podmiren i ni u kom slučaju nije mogao biti razlog poništenja njihove ponude na natječaju Hrvatskih šuma. 23. Republika Hrvatska, to je točnije porezna uprava, Ministarstvo financija iz Zagreba vraća povrat poreza na naš račun, što je se vidi iz računa. Da smo dužni lipu, sigurno ne bi niko ništa vratio, ali po zakonu ne smije vratiti. Šta je se tu desilo, ne znam. I nakon svega toga veliko razočaranje, kaže Dobiš, i nevjerica da se u Hrvatskoj takve stvari još uvijek događaju. Nikakve povratne informacije se nema. Iz nekih izvora sam saznao da je uklonjena jedna uplatnica od 200 još nešto kuna. Kogod zbroji ove uplatnice, kogod zbroji, vidjet će da je 200 još nešto kuna pretplata poreza, a ne minus poreza. Povezuje sve sa slavonsko-brodskim lobijem SDP-a. Naime, predsjednik uprave Ivan Pavelić dolazi iz Slavonskog Broda i bliski je prijatelj još iz djetinjstva ministra poljoprivrede Tihomira Jakovine, koji ga je postavio za šefa Hrvatskih šuma. Naime, dobro je poznato kako još u vrijeme dok je ministar Jakovina vodio svoj privatni biznis, osiguravajuća kuća u kojoj je bio Pavelić mu je dala 60.000 eura kredita. Spominjani Mio Prgomet, član nadzornog odbora Hrvatskih šuma,
Također dolazi iz Brodsko-posavskog kraja, a trenutna adresa mu je u Zagrebu u Maršanićevoj ulici 12. I zaista zanimljivo, tvrtka Krula d.o. osnovana početkom ove godine ima sjedište u istoj toj ulici na adresi Maršanići 10. Dakle, susjed mi je Prgometa, člana nadzornog odbora Hrvatskih šuma je Kruno Tkalčević, direktor tvrtke Krula, koja je prema natječaju Hrvatskih šuma dobila ugostiteljske objekte u zakup. Među ugostiteljskim objektima, apartmanima i vilama koje je tvrtka Krula dobila u zakup od Hrvatskih šuma je i ovih 11 apartmana u Novalji u turističkom naselju Gajac. Apartmani u Novalji samo su dio priče, a u zakupu su i luksuzne vile poput ove u Istri. U cijene zakupa za pojedine objekte nećemo ulaziti, a dovoljno je reći da se primjerice zakupom odmarališta u Lošinju za jedan dan vraća cjelomjesečna zakupnina za isti objekat. No to je stvar ponude, ali nešto budi sumnju u pogodovanje zakupniku u tvrtki Krula su pojedine stavke ugovora. Naime, Hrvatske šume obvezale su se za cijelo vrijeme zakupa na sebe preuzeti investicijsko ulaganje objekata iako su oni u zakupu. Također nigdje u natječaju nije stajalo da će zakupac biti oslobođen plaćanja zakupa prvih 6 mjeseci, što je u startu Kruli ušparalo preko 100.000 eura. A ono što je najzanimljivije je članak 20 potpisanog ugovora između Krule d.o. i Hrvatskih šuma. A članak kaže, ukoliko bi do raskida ovog ugovora došlo uslijed pravomoćne odluke suda temeljem tužbenog zahtjeva nekog od ponuditelja iz javnog natječaja 7.2.2014. ugovorene strane sukladno utvrđuju da će zakupnik ostvariti prava na naknadu štete koju ugovorene strane ugovaraju u iznosu od 50.000 eura, uplativo u kunskoj protuvrijednosti prema srednjem tečaju HNB-a na dan plaćanja. A do sudskog spora zasigurno će doći, jer gospodin Dobiš slučaj je prijavio na mnogobrojne adrese. Svim nadležnim institucijama sam se obratio, koje trebaju da znaju i koje bi trebale postupati potom, s tim da smo podnijeli i tužbu na sudu. Samo mi možemo tužiti, naše poduzeće može tužiti, oni dobivaju 50.000 eura. Zanimljiva situacija. Kogod je posao dobio, dobro je dobio, kaže Dobiš, jer ima perspektivu. A moja tvrtka Agroturizam Čemernica u natječaju nudila još dodatna ulaganja od gotovo 2 milijuna eura u postojeće objekte, zapošljavanje 200 ljudi, a bili smo razradili i kompletan poslovni plan. Naravno, u cijeloj toj poslovnoj priči, kaže Dobiš, povlašteni status ljetovanja imali bi radnici Hrvatskih šuma. Kogod da to uzme, vidi svoju budućnost, svojih ljudi koji rade s njime, vidi, ima priliku, može ostvariti dobit, može, na kraju može to i kupiti, jer ima pravo otkupa, mogu se zaraditi lijepi novci, svi mogu, svi, u ovom cijelom slučaju svi mogu profitirati jako dobro. I tako iz okrilja Hrvatskih šuma jedan dio biznisa otišao privatniku. Na koji način i kako, možda će jednog dana istraživati USKOK, jer svoju halvariju natječaja s Hrvatskim šumama Branko Dobiš prijavio je njima. Mi će tu puno stvari za istražiti jer puno pitanja ostalo je visjeti u zraku. Mi smo ih postavili predsjednik uprave Hrvatskih šuma Ivanu Paveliću, ali sve što smo dobili je šturi odgovor glasnogovornice Hrvatskih šuma Ane Juričić-Musa da je natječaj za zakup ugostiteljskih objekata sproveden u skladu sa zakonom. Je li u skladu sa zakonom ili ne, na USKOK-u je da istraži jer prijava Branka Dobiša u jednoj od njihovih ladica. Gospodine Cvitane, ja se nadam da vi ovo pratite. A pitanja koje smo putili Hrvatskim šumama, evo ih čak 10, da ne bi ja posebno čitala, na ovaj šturi odgovor da je sve po zakonu, nismo dobili ni jedno objašnjenje ni pojašnjenje. Je li uobičajeno da se ovakav ugovor sklapa? Malo mi je neobično, dakle, ako se izgubi spor i gospodin tuži kompletnu ovu priču oko natječaja, oni su zaštićeni sa 50.000. Oni sa 50.000 eura, a ako ne, imaju posao i snova. Je li to uobičajeno? Pa ja koliko... Opet je oštećene Hrvatske sam šume, da se razumijemo. Mi stvarima da. Mislim da ne, ali ovdje je isto bitno za naglasiti da je sam natječaj nije imao početnu cijenu, što je zanimljivo. Isto tako, ako je točno ovo što kaže gospodin Dobrih, da je na tom sastanku 18. ožujka bio gospodin Mijo Prgomet, član nadzornog odbora, zašto on? Zašto ne predsjednica nadzornog odbora, ako je netko trebao biti predstavnik nadzornog odbora? Da li je nadzorni odbor odredio baš Miju Prgometa? Mislim da ne. A inače, ja kao predsjednik Hrvatskog sindikata šumarca nisam zadovoljan sa radom nadzornog odbora, budući sam barem u ovih 2 godine desetak
dopisa poslao predsjednici nadzornog odbora, nikad nijedan odgovor nisam dobio. To ste trebali gospodinu Prgometu slati, on se odaziva. Ali isto tako imam saznanja da se nekakve odluke donose na telefonskim sjednicama, pa čak i neke jako, jako bitne za položaj radnika, pa evo tako su na telefonskoj sjednici donijeli odluku da li da se ide u potpisivanje kolektivnog ugovora. Nama je rečeno da se mora ići, mi smo normalno tvrdili da ne mora ići, ali oni su u 13 sati poslali kolektivni ugovor članovima nadzornog odbora da se očituju popodne, neki ga nisu ni pročitali, dali su suglasnost, iako taj ugovor nosi negdje oko 900 miliona kuna. Kolektivni ugovor, to su materijalna prava radnika. Oni to donose takve odluke na telefonskoj sjednici. Zatim, isto tako su na telefonskoj sjednici htjeli donijeti odluku o prihvaćanju sistematizacije, odnosno reorganizacije, gdje se trebalo utvrditi određeni broj ljudi da je višak. Na njihovu žalost budući prema poslovniku o radu nadzornog odbora moraju postići konsenzus da se nešto može na telefonskoj sjednici članica nadzornog odbora ispred radnika. Sad nije dala suglasnost, pa su morali održati sjednicu. Ali isto tako da se vratimo ugovor. Zanimljivo je da su potpisani ugovor se u dvije stvari razlikuje od natječaja. Prvo da se Kruli daje odgoda 6 mjeseci plaćanja, ali navodi se nekakva šteta i mediji su objavili 108.000 da je oslobođen 108.000 eura, ali se 6 mjeseci ne plaća. Obrazloženje od predsjednika uprave je bilo da budući da se kasno kreće u iznajmljivanje, čovjek neće moći iznajmiti, ali to je njegov rizik. Znate, a ja sam kontaktirao sa nekim članovima nadzornog odbora, pa njima baš tako nije prezentirano da se traži 6 mjeseci odgoda. Samo za one objekte koji se možda neće moći jer nisu još u takvom stanju. Ne za sve objekte. Međutim, odgoda je za sve objekte. I isto tako ova odluka 50.000 eura vjerojatno su pretpostavili budući da čovjek ima sve na papiru da je njegova ponuda ispravna. Pretpostavili su da će gospodin vjerojatno tužit i da se osiguraju 50.000 eura. Isto tako u medijima je obzirom da mi brinemo za javno dobro, a to su Hrvatske šume, u tom slučaju su oštećene Hrvatske šume. Pa u svakom slučaju. Naravno, da, evo, kratko ću samo vama dati, pa moramo ići na pauzu, ali kratko još... Samo da prokomentiram. Malo sam ovo šokio, jer prilog kada sam vidio, jasno da gospodin javno govori o određenim stvarima, ne treba ništa skrivati iza javnosti, ali na način kako se sklapaju pojedini ugovori, mislim, Hrvatske šume kao javno dobro. Ja isto pozivam institucije ove države da hitno neke stvari dadu i pročešljaju, jer po ovome ispade da u Hrvatskim šumama dosta toga smrdi, o kojima treba na neki način da se znade da li je dio nezakonitih radnje, da li je nekome pogodovano, da li je šteta rađena na osnovu nekih ugovora Hrvatskim šumama. To ova javnost mora znati, pogotovo ako premijer Milanović kaže da čiste ruke se ima, po ovome ispada da čiste ruke nisu u Ministarstvu poljoprivrede kod ministra Jakovine, koji je direktno nadležan za taj dio Hrvatske šume. Točno, idemo kratko na pauzu i vraćamo se vrlo skoro u studio. Evo nas ponovo natrag, dakle Hrvatske šume, osim što su trenutno potopljene, ne znamo hoće li se potopiti i uprava, bude li se radila nekakva istraga, a mislim da neke stvari nam se moraju razjasniti, radi se o javnom dobru, o interesu Republike Hrvatske, ne našem osobnom, nego interesu Republike Hrvatske. Sad mi vi kao saborski zastupnik recite, je li moguće osnovati tvrtku mjesec dana ranije, imati 20.000 kuna pologa i dobiti jamstvo banke, dajte molim vas. Znači, ja mogu već to sutra, ja mislim da ja to ne mogu. Pa izgleda, ni vi. Ja ne mogu, ali izgleda da neki mogu. Jer kada u primjer govorim i Tehno Drvo, ono je osnovano 2012. godine. U toj 2012. godini niti je poslovalo, niti je podnosilo financijska izvješća, da bi 2013. godine sa osnivačkog uloga od 20.000 kuna dodalo još 700.000 kuna. I
da bi se javili na natječaj i dobili kao najbolji ponuđivač javnom natječaju imovinu česme u Bjelovaru. Da, to je isto jako zanimljivo. Je li to po vama onda normalna situacija? Po meni to nije normalna situacija, jer ako neko se nije bavio proizvodnjom, postavlja se pitanje kako će nastaviti proizvodnju, a da bi u drugim ugovorima bilo regulirano da se i tekako dobro osigurao vezano za isporuku trupaca od Hrvatskih šuma. Radi se o 40.000 metara kubičnih svake godine na 12 godina koliko treba se ispuniti obaveze otplate anuiteta vezano za tu imovinu. Vratit ću se opet na ove odmaralište. Dakle, ono što je jako meni barem smiješno kao lajku kad gledam ovako izvana, dakle sve što se, svi popravci koji bi se trebali događati, dakle cijela infrastruktura unutar Hrvatskih šuma, gospodin Kalem nema veze s tim. Opet ide na štetu Hrvatskih šuma. Ja kažem, to je po vama po zakonu, to je sasvim u redu. Gospodin Kalem, Krula. Krula, ispričavam se. Dakle, Krula, on samo može ubirat novac, a Hrvatske šume nekom popravljaju oštećene, pa, recimo, krovove. Da je to prema zakonu investicijsko održavanje, zna se šta krovi, šta temelja, da to... Čekajte, ali vi ulazite u najam nečega, valjda se brinete pa o tom. Pa ja se slažem s vama, pogotovo što je gospodin Dobrih, vidjeli smo iz priloga, rekao 2 milijuna eura, da bi on uložio u obnovu, jel, tih, iako je veći tih dio objekata obnovljen prijašnjih 4-5 godina, ali isto tako je za nas bitno, iako opet ponavljam da smo mi protiv iznajmljivanja, što god ostvari kunu dobiti, a u interesu je radnika Hrvatskih šuma, smo protiv iznajmljivanja. Gospodin Dobrih je ponudio 20% jeftiniju cijenu od tržišne za naše radnike. Tvrtka Krula je, i oni su dali 10%, ali cijene su 50 i 60% veće nego što su bile do sada. Nisu ni prijašnjih godina bili jako jeftine, recimo apartmani u Filip Jakovu su bili po 320 do 360 kuna, zavisi od ležaja, što moglo se naći i van Hrvatskih šuma. Sad mene objasnite, koja je vjerojatnost da od 4,5 milijuna Hrvata baš susjed dobije gospodina? A to je sumnjivo i to je sigurno u svakom slučaju. Možda sam ja naivna, koja je vjerojatnost da baš susjed dobije? Navodno da je i susjed na nadzornom odboru bio suzdržan kad se glasalo da se to iznajmi, ali ponavljam da nadzorni odbor sigurno nije znao da će se potpisati ugovor ukoliko neko tuži 50.000 eura. Predsjednik uprave je izjavio, bili smo na televiziji, da je to on tražio, Krula. Pa mislim, ko je onda on postavlja uvjete jednom poduzeću kao što su Hrvatske šume? Da, sad vi meni recite, rekli smo čiste ruke, čist obraz, što sve ne čisto, a izgleda je takav mulj da... Da, isključivo se vidi da se pogoduje pojedincima, da se određeni natječaji namještaju, određene ponude da prolaze samo kod onih koji su odabrani. Jasno, što... Hoćete vi stati na tome? Ja pretpostavljam kako ste vi prvi krenuli da tu nećete ni stati. Ne, i ove nove informacije koje imam i nadalje pozivam oko svih nepravilnosti koje su u Hrvatskim šumama, ja ću kao saborski zastupnik tražiti odgovore i dok ne dobijem čista odgovore oko svega, ja ću biti uporan u tom dijelu, jer mislim da Hrvatske šume kao javno poduzeće moraju polagati računa ovim građanima. Mm-hmm. Što kažete na cijenik odlazaka u šume i prirodu? Pa cijenik prema zakonu o šumama, mislim da je članak 33, Hrvatske šume moraju donijeti pravilnik. Mm-hmm. Ali isto tako u javnost kad je izašlo da za šetnju 10-20 kuna, to je protuzakonito, jer zakon o šumama članak 12 da ga sad kaže da svaka fizička osoba može slobodno se kretat šumom na svoju odgovornost, tako da malo je to nespretno. Taj cijenik vjerojatno bi trebao saživiti onog dana kada Hrvatske šume i ulože možda u biciklističke staze, ali Hrvatske šume, koliko imam informaciju, nisu napravili jednu biciklističku stazu, tako da to uopće ne treba ni naplaćivati. Ali sporedne šumske proizvode kao što je kestenje, žirenje, pašarenje, to je prema zakonu o šumama i to zaista treba, bez obzira koliko se god javnost, ali ne šetnju, ali ako ćemo pustiti pašarenje, lovce, žirenje, svinje, to se uvijek naplaćivalo i prijašnjih godina,
Ali svakako ne, svakako ne šetnju, jer Hrvatske šume su, rekao je gospodin Tušak, državno vlasništvo. Kako bi bilo sad na svaki ulazak u more da nam neko naplaćuje, jel? Da, ili na kraju krajeva budemo zrak plaćali kada da, budemo odisali. Da, očito, da. Ovo je situacija... Umjesto da educiramo ljude da idu u šume, da vidi šta šumari rade, mi ćemo njima naplaćivati ulazak, jel? Da, još jedan, čini mi se, u nizu loših procjena. Što sad namjerava predsjednik uprave? Mi smo se zaista kao televizija pokušali u nekoliko navrata njemu obratiti i pitati zbog čega nije poštovana natječajna procedura. Sva moguća pitanja mi odgovora nemamo. Što je radnicima Hrvatskih šuma? Prijeti li se dalje otkazima ili se to malo stišalo? Pa sada je u tijeku jedan program zbrinjavanja na dobrovoljnoj osnovi gdje, koliko imam informaciju, bi trebalo otići jedno 370-80 radnika, a poslije toga vidjet ćemo, jer ja se nadam da neće doći do budućim. Imamo u kolektivnom ugovoru jedan članak, ukoliko se utvrdi da netko višak, mora mu se ponuditi nekako drugo radno mjesto, a dokle god mi imamo 600 radnika na određeno, znači može se ponuditi, bio to tehničar ili inženjer ili administrativno osoblje, mora mu se ponuditi drugo radno mjesto i sad ako se ne prihvati, ako se ne osjeća se da može to obavljati, onda bi išlo utvrđivanje, ali mislim da to, ne da mislim, sam siguran, prije jeseni neće sigurno ići, a dotle možda će doći do smjene u Hrvatskih šumama nakon ovih svih zbivanja. Da, nešto to malo sporo ide. Gospodin Jakovina je u jako nezavidnoj situaciji, treba nam puno odgovora dati. Ja još uvijek se nadam da nije ono najgore što čovjek na prvu pomisli, ali treba nam dati jedno objašnjenje, pa na koncu i pres konferenciju, ako ništa drugo, ne bi li doznali apsolutno sve što se događa. Vratit ću se ponovo na vašu priču o česmi. Kako vi tumačite cijelu priču oko česme i svih ovih događanja? Pa gledajte, ta cijela priča ona je jako sumnjiva. U konačnosti najveću cijenu su platili radnici koji su radili u česmi. Iak radnici nisu bili u takvoj ovoj poziciji kada je predstečena nagodba rađena, jer je to bio zasebni pravni subjekt koji je bio iznajmljen u ovoj Spačvi i oni su radili, oni su najveća žrtva. Njima je obećavano da će njih se preuzeti novi vlasnik Hrvatske šume, da će Hrvatske šume to prodati, da u natječaju nije metnuto, nije obaveza nastavljanje ove proizvodnje, osim onog dijela preuzimanja radnika i u ovom dijelu sporazuma, koliko sam ja vidio, je obaveza preuzimanje 100 radnika bivših česme SP, ali nigdje ne stoji datum kada ih treba novi vlasnik preuzeti, znači tu se može odugovlačiti i manipulirati. I sa druge strane, novi vlasnik ima obavezu njih samo godinu dana držati, poslije godinu dana može ih otpustiti. I s time da ih preuzima na probni rok na 3 mjeseca, što znači da je u tom probnom roku ljudi koji su radili svoj dio posla, oni ponovo moraju se dokazivati nekom novom poslodavcu koji nije tu djelatnost ni imao u svojoj tvrtci koja je kupila taj dio imovine. Tako da tu puno ima upita na koje treba odgovoriti. Ja bih bio najsretniji da se tamo pokrene proizvodnja, da se tamo stvarno zaposli 100 radnika. Da, a može se. Može. Da ove trupci koji su ugovori potpisani i koja je jedina su garancija Tehnodrvu da će dobiti sirovinu, što će sa tom sirovinom raditi, to je drugo pitanje, da li će preprodavati i na njoj zarađivati, o tome ćemo tek vidjeti, ali mislim ovakav način nije dobar i mislim da ovdje Hrvatske šume koje su i preuzele taj dio imovine nisu se kvalitetno postavili na tome, jer i Hrvatske šume trebaju ovisiti o tome da imaju kvalitetne proizvođače prerade drveta i da svoju sirovinu mogu njima plasirati, a ne, iz ovoga nemamo nikakve garancije da će do toga doći. Dodajte slobodno, gospodin Galovic. Dodao bi ovdje, treba ponoviti ponovo da je Spačva 2007. godine kupila tu istu česmu za 39 milijuna kuna i da bi 7 godina, odnosno 6 godina poslije, i strojevi stari, navodno da su neki strojevi izvučeni, prodana na neki način Hrvatskim šumama za 72 milijuna kuna, s tim da je tvrtka Tehnodrvo, odnosno gospodin Kalem, ponudio 70 milijuna i kad je išlo na nadzorni odbor, nadzorni odbor prvo nije dao suglasnost iz razloga što je dano na 12 godina, ali bez kamata.
Uh-huh. I sad je to tako riješeno da se plaća 70 miliona s kamatama. Vjerojatno je procjena manja, ali da dođe do 70 miliona. Ali ovdje što je po meni bitno opet spomenuti, opet potpisivanje ugovora o isporuki nakon objavljenog natječaja o isporuci robe, gdje gospodin Kalim, odnosno Tehno Drvo, dobiva ugovor koji nitko nema u Hrvatskoj i kojeg nikad niko nije dobio. To je višegodišnji ugovor na 12 godina o isporuki trupaca, gdje opet je na neki način privilegiran, budući da mu se roba daje furnir, prva, druga klasa, hrasta 25.000 kubika i bukve, mislim, 5.000. A gdje je treća klasa? Ko će treću klasu koristiti? I još jedna bitna stavka tog ugovora je ako Hrvatske šume 10% ne isporuče svu količinu, moraju platiti 15 miliona kuna ako ne isporuče u tekućoj godini, ni u sljedećoj, onda moraju pola od ukupne količine koliko vrijede trupci, to je 30 miliona, znači 15 miliona. Nitko ne zna šta se može desiti. Ok, u ugovoru stoji elementarna nepogoda, poplave, snijeg, da se ne mora izvršiti, ali može doći do zastoja u otpremi, kamioni. I onda su oštećene Hrvatske šume. Tako je, onda opet znači 15 miliona kuna. Po Hrvatskim šumama, kako mi se čini. Tako da. Ništa, evo imamo kraj, evo za kraj recite. Jednu konstataciju, da na osnovu količine ovih, koliko su se obvezale Hrvatske šume isporučiti sirovinu, negdje procjene su da od 300 do 400 radnika bi trebalo raditi na toj količini sirovine. Ovo što ih se želi maknuti usput, budi rečeno. Pa ne, neću naši radnici. Gospodin Kalem je u petak izjavio u jednom tjedniku, odnosno dnevniku, da će zaposliti 100 radnika, a ovo što kaže gospodin Tušak, na tu količinu robe od 40.000 kubika, barem 400 radnika se može zaposliti. Eto. Da li će to biti samo prerezivanje, pa to će vrijeme pokazati. Evo, prva uplata je sjela, pa jedina dobra. Ali čekajmo, ima tu 12 godina, treba to preživiti, nadživiti. Ko zna šta će se desiti od 12 godina? Ne, platit će on, sigurno, jer on je dobio 40.000 kubika trupaca. Da, ono što je jako važno, hvala vam što ste bili gosti Oluje, nećemo stati na tome, pratit ćemo priču o Hrvatskim šumama i želimo odgovore, to je prije svega. A drugo, ono što je zanimljivo, prijatelji od prijatelja prijatelji i nekako su se prijatelji, čini mi se, malo žešće povezali. Mislim da te stvari konačno u Hrvatskoj treba malo razbucati, pa da ne može samo prijatelj prijatelj. I zamislite, od 4.500.000 ljudi, baš susjed dobi, to je malo sumnjivo, evo, po meni barem. Barem baca sumnju, pa sad neka svatko zaključi kako želi. Ko će kome nego susjed su. Da, dobro susjedski odnosi. Da, ništa. Hvala vam još jedno što ste bili gosti Oluje, a vama, dragi gledatelji, još jedna preporuka. Javite se svima onima kojima je pomoć potrebna. Zahvaljujem još jednom Crvenom križu, Caritasu, veteranima, domoljubima, svima vama koji ste na nasipima i branite Hrvatsku od najezde vode. Ono što je važno, pogledajte sve kontakt brojeve na našoj Facebook stranici, svi su vam dostupni i pomozite svim ugroženima na mjestima gdje je to potrebno. Još jednom lijep pozdrav i mirnu noć, od srca vam želi Oluja. Let's go.